Upravo na ovom mjestu desio se sinoć žestok obračun u kojem, na sreću, niko nije stradao. Kako saznajemo, razlog za to bili su odranije neraščećeni odnosi između mladića. Navodno je tuča izbila zbog djevojke, a sve počelo tako što je Zvicer sa drugovima Jakićem i Garićem nakon kraće svađe nasrnuo na Goranovića, koji je potom, braneći se, potegao nož i zadao više ubodnih rana i posjekotina napadačima, a zatim pobjegao. Ranjeni napadači odvezli su se potom u bolnicu gdje se i sada oporavljaju. Lice sa težom tjelesnom povredom nakon hirurške obrade je smješteno u jedinicu intenzivne njege. Radi se naime o ubodnoj rani u predjelu grudnog koša. Druga dva lica imaju lakše tjelesne povrede. U pitanju su posjekotine na gornjem dijelu tijela i po rukama. Ono što je najbitnije je da su sva tri lica van životne opasnosti. Protiv Goranovića, kojeg je policija uhapsila ubrzo nakon obračuna, bit će podnesena krivična prijava za teško ubistvo u pokušaju.